Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Prosudbe. Evo večeras u našem studiju, drago mi je da mogu pozdraviti našeg novinara i kolumnista, već možemo reći i čestog gosta gospodina Tihomira Dujmovića. Dobro nam došli. Dobro večer, hvala lijepo na pozivu. Nismo se vidjeli neko vrijeme, mnogo toga se izdogađalo. Zanimaju me vaši pogledi evo i na trenutnu situaciju. Mnogo toga se događa i u Hrvatskoj i oko Hrvatske u vezi naših susjeda. Idemo malo za početak prokomentirati rejting naših političara. Evo to je posljednja 2-3 dana glavna tema. Tko je gdje na kojoj ljestvici, pa imamo i one pozitivne. Dakle, tamo nije nitko, odnosno i dalje nema nikoga tko je zaintrigirao na pozitivan način hrvatsku javnost, pa možemo to malo iskomentirati. Pa, znate, ja vam statistike i te rejtinge agencija zapravo sa jako puno skepse primam. Kad sam jako ljud na njih, onda kažem da postoji velika laž, mala laž i statistička laž. I bojim se da to otprilike je tako, jer toliko nelogičnosti ima u tim istraživanjima rejting agencija, koje se onda poklapaju sa glasinama, da je to više neki kupoprodajni odnos nego li odnos klasičnog tržišta, da ti podaci baš bodu oči, recimo. Po ovom zadnjem istraživanju 76% građana misli da vlada ide krivo. U isto vrijeme ti građani i dalje glasaju više manje jednako kao pred 8 mjeseci ili godinu dana kad su mislili da politika vlade ide normalno. Dakle, potpuno je nelogično da imate isti rejting, više manje isti rejting HDZ-a i SDP-a, a imate 76% građana koji misle da vlada ide krivo. Kako je moguće da ljudi koji misle da vlada ide krivo glasaju za vodeću stranku u toj vladi? To je prva stvar koja je potpuno nelogična. Druga stvar je, recimo, rast HSS-a. Potpuno je neobjašnjivo kojim to potezima, činidbama, kako god hoćete nazvati, je HSS izazvao rast u zadnjih mjesec dana. Ja ne mogu sam sebi to objasniti. I treća stvar koja je zapravo najzačudnija, sjećate se kako su rejting agencije označavale popularnost Ive Josipovića, 75%, 80%, 85%. Kolinda Grabar-Kitarović, koja se šeta od Washingtona do Moskve, za razliku od Josipovića koji je išao između Banja Luke i Beograda, koja je proglašena za u društvu 50 najmoćnijih žena na kugli zemaljskoj, po tim istim istraživanjima hrvatskima uživa 14% popularnosti. I zato postoji velika laž, mala laž i statistička laž, i ja u ovu statističku laž jednostavno ne vjerujem. Ne radi se o tome da ja imam nešto protiv tih agencija koje to rade, nego zadnjih nekoliko ciklusa izbora u pravilu nisu pogodili rezultate. Iznenadi ih Most, još više ih iznenadi Živi zid, svi prognoziraju da će pobijeti SDP, pa pobijedi 5 puta Karamarko. To je kod mene potpuno poljuljalo povjerenje i ja sa nekim podsmjehom zapravo gledam na ta istraživanja. Ona mi stvarno više djeluju kao narihtani kupoprodajni ugovor nego li sad neko profesionalno istraživanje koje pokazuje neki puls nacije. Ali drugih nemamo, pa se onda kod tih istraživanja možemo zadržati kod tendencija. Mm-hmm. Evidentno je, to je zakon spojenih posuda, kad pada HDZ da raste SDP i još neki drugi stvari koje djeluju zanimljivo i donekle logično, to su oporbene neke stranke. Možemo se malo zadržati na predsjednici. Kao što ste spomenuli, ona je na Forbesovoj listi 39. po utjecajnosti, dakle liste najmoćnijih žena. Kako to komentirate? A i njenu izjavu koju je dala povodom te liste? Pa, Kolinda Grabar-Kitarović je naprosto odskočila u tom svijetu. Znate kakvi su Hrvati? Mi ćemo to cijeniti kad siđe s vlasti, bez obzira hoće li biti još jedan mandat ili neće, onda ćemo za 10-15 godina reći, to je bila predsjednica. Mislim da se nedovoljno cijeni ta njezina snaga, ako hoćete talentiranost, upućenost u međunarodne krugove, savršeno funkcioniranje u najvišim vrhovima svjetske politike i zato se i događa da odlazi u Moskvu kod Putina, da američki predsjednik u Poljskoj s njom ima bilateralni susret i tako dalje.
Navodno se spremaju još neki dolasci velikih političara u Hrvatsku, opet na njezin poziv. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović apsolutno spada u vrh vrha svjetske politike. I u tom kontekstu me ne čudi da je dospjela na Forbesovu listu najomiljenijih, najpopularnijih ili najmoćnijih žena. Problem je što mi to ne vidimo. Ne? Kao što ja mislim da se, a to se može zahvaliti dobrom dijelu medijima, uopće nije, publici uopće nije jasno zbog čega je ona tako dragocjena Hrvatima. To nije zato što je najpopularniji i najomiljeniji. Ja mislim da taj politički plan i ta priča o tri mora koju gura hrvatska predsjednica je apsolutno najoptimalnije i najidealnije geopolitičko okruženje koje je za Hrvatsku postoje. Dakle, ambicija da mi budemo vezani uz Brisel u smislu, to je ono što Ivan Jakovčić govori, mi moramo biti gdje su najveći i pratiti taj trend, to je nemoguće za zemlju koja ima 4 miliona stanovnika bez ikakvog gospodarske ozbiljnije snage. Mi ne možemo igrati u kolu Njemačke, Italije, Francuske. Dakle, mi trebamo ostati, naravno, članice Europske unije, ali taj dio, i kao što se vidi u nizu poteza, oni Hrvatsku ne percipiraju kao partnera. Dakle, kad zbog širenja potencijalnog Europske unije na Srbiju njima treba raditi neke ustupke, onda se prvo Hrvatima veli nemojte daviti oko vukovarskih ada i tako dalje. Dakle, ne respektiraju se naši problemi kako bi bilo za očekivati kad bi bili ravnopravni partneri. S jedne strane. S druge strane, naše staro partnerstvo, ako to nije preuzetno reći, sa Amerikom koje datira još od Oluje i stvaranja Hrvatske države, uvjetovano je zemljopisom. Ne? Amerika je tamo gdje je, mi smo evropska zemlja i koliko god to partnerstvo bilo jako, a ono je nakon 3. siječnja 2000. Zapravo nestalo. Račun se jasno okrenuo Britaniji i odmaknuo i od Njemačke, a dobrim dijelom i od Amerike i zapravo lutamo svih tih 15 godina. Što se onda naravno odražava i na čitav niz onih stvari do kojih je nama stalo. I u tom kontekstu priča o tri mora ili kako je neke kolokvijalno zovu proširene Austro-Ugarske, priča dakle povezivanja srednjoevropskih zemalja koje su podjednake po veličini, pa i po snazi. Mi nemamo industriju Češke, pa čak ni Mađarske, ali imamo more. I to je, dakle, mi imamo komparativne prednosti, oni imaju neke druge vrednote. Svi skupa smo upućeni zapravo na suradnju. U širem smislu riječi to je jedno područje koje se iz povijesti razumije, iz geostrateških razloga razumije, iz nacionalnih, ako hoćete, vjeroispovjednih razloga bolje razumije nego li s nekim drugim područjima. Po meni je gotovo idealno. I sad u ovom trenutku, nakon pobjede ovoga desnog centra u Austriji, otvara se prostor da se o tome ozbiljno razgovara. Vi nemate, nažalost, u hrvatskim medijima ozbiljnih analiza toga najmanje zagovora te opcije, nego se sve drži u nekom balansu i zapravo se drži štanga Briselu i službenom kursu, da se tako partijski izrazim, hrvatske vlade koja je Briselu odana do zadnjih zareza i isto tako sa svojevrstnim nipodaštavanjem gleda na priču tri mora. Ja mislim da je to hrvatska budućnost i idealno hrvatsko geostrateško područje. U tom kontekstu kako onda objasniti ove odnose, dakle premijer, predsjednica, po vama gdje su oni sada, znamo svi da prema van to ne izgleda dobro, vidimo na određenim događanjima gdje su oboje pozvani, da dok jedan odlazi, drugi već odlazi i to se vrlo nekako zgodno. To je bilo ružno za vidjet kod zadnjeg posjeta Vatikanskog državnog tajnika. Ja mislim da ključni sukob izlazi upravo iz, prvo izlazi iz Ustava koji je tako nespretno napisao, da tako kažem, Ivica Račan, jer je Ustav mijenjen u onom razdoblju kad Mesić uzima prvi mandat i kad se mijenjaju ustavne odredbe. Dakle, to sukreiranje, a to je tipično odlučno možda Ivice Račana. Sukreiranje ne znači ništa. Ili vi kreirate vanjsku politiku ili ja kreiram. Ako oni nisu podudarni, onda ću ja voziti na svoju stranu, a vi na svoju. Da ne bi došlo do sukoba između Mesića i njega i da ne bi došlo do sukoba između kompletne vlade i Mesića, on je naravno popustio i ostavio dio ovlasti Stipe Mesiću kako on ne bi bio potpuno detroniziran i fikus, kao što je sam govorio. Što je naravno onda urodilo sa nizom nesporazuma još tada, pa je onda i Mesić putovao po svijetu, potpuno mimo onog što Picula radi.
A problematično je i danas. Dakle, mi ne znamo koja je hrvatska službena politika. Tri mora nije politika Andreja Plenkovića, ali je politika Kolinde Grabar-Kitarović. Zašto je tome tako? Zato jer imate ustavnu odredbu u kojoj ona ima pravo sukreirati vanjsku politiku, dakle, zaključivati da je to za interese Hrvatske bolje od onoga što nominalno radi vlada, bez obzira na službenu politiku vlade. Tu je, po meni se čini, ključni i kapitalni problem. Drugo, u nekim stvarima, kako predsjednica nije dio izvršne vlasti, ona hoće ići do kraja. S punim pravom, s punim razlogom, to nije populizam kako njeni kritičari tvrde. Ona, ne znam, u priči o Agrokoru misli da treba otići do kraja. I da to povjerenstvo ne treba ukidati kao što se planira ili kao što se već planiralo, pa ipak zbog pritiska javnosti ono sad na neki način funkcionira. To su neki interni sukobi gdje ona ima načelnije stavove po meni od premijera, ali sukus toga je zapravo vanjska politika. Politika tri mora, Andrej Plenković je poznati diplomat, vrsni diplomat i tu taština igra naravno svoju ulogu. Ona ide u Moskvu, a ne ide on. Ona razgovara sa Trumpom, a ne on i tako dalje i tako dalje. To u svijetu taštine hrvatskih političara, a pogotovo hrvatskih diplomata, to su krimeni ovoga, koji uvijek izazivaju podozrivost i latentni upaljač nekog nezadovoljstva i upravo se po meni to je događa. Kako bi se mogla završiti po vama ta priča njihovih odnosa ususret evo nekim budućim izborima? Pa ja pretpostavljam da će doći do nekog približavanja u prvom redu Andreja Plenkovića hrvatskoj predsjednici, zato jer kao što se vidi Brisel pomalo ispada iz kako bih rekao, velikih središta moći. Kolo vodi Amerika, probuđena Rusija, silno je utjecajna Turska, više svijet ne izgleda onako kako je izgledao pred 10-15 godina. I u tom kontekstu, po logici stvari, će oni koji u tim novim centrima moći imaju utjecajniju poziciju, po meni, predvoditi to kolo i mislim da će se vlada, htjela ili ne, morati pridružiti tome. Ja ne razumijem zbog čega se to već ne događa, jer je nesumnjiv je hrvatski interes. Dakle, ostanak da kako u Europskoj uniji, mi nemamo kamo ići izvan Europske unije, ali tjesnije veze sa Višegradskom skupinom. Ja sam jednom radio intervju s predsjednicom, ona se složila da se pogriješilo 93. kad nismo ušli u Višegradsku skupinu. Nama je to tad bilo nuđeno, ali mi smo mislili nastala je država, mi smo mislili mi ćemo sami, ne treba nam to, kreirat ćemo neki svoj put. Dobro, jedna količina naivnosti na koju smo imali pravo na početku, ali sad, 20 godina kasnije, mislim da ne. Mislim da je taj prostor, zato što mi u njemu imamo poziciju koja se ne može ignorirati sa Jadranom, sa turizmom, s Jadranskim morem. I te silnice između ovoga Hrvatske kao pomorske zemlje i Mađarske, Češke, Poljske i Austrije koje imaju neki sasvim drugu stvar. Mi imamo gotovo prirodnu poziciju neke ravnopravnije situacije nego li u Briselu. I ja mislim da bi to trebalo iskoristiti. Evo, spomenuli smo Agrokor, saborsko povjerenstvo. Frcaju optužbe i prijave. Evo, Todorić je kasnije prijavio Ramljaka i Dalić, Ramljak opet Bernardića. Znači, imamo unutar toga na svim mogućim frontovima, da tako kažem, prijepore i neslaganja. Kako bi nam se ta priča mogla odbiti? Ja mislim da je nedopustivo da Ramljak podiže prijavu protiv šefa oporbe. Jer je posao šefa oporbe da ispituje rad vlade, a on je vladin povjerenik na neki način. I sad ako ćete vi kazneno goniti nekoga ko kritizira vaš rad, a to mu je posao po logici šefa oporbe, onda ulazimo u neko predvorje diktature. Mislim, u principu se to ne radi ili se ne bi smjelo raditi. Ja se ne sjećam slične situacije. Ja mislim da je vlada i Andrej Plenković da su krenuli odlično sa pričom o Lex Agrokor. Dakle, bilo je jasno da se nešto mora napraviti i tu treba respektirati Plenkovićeve sve činjenice koje ističe. Turistička sezona je bila pred nama, prije tu je potpuni kolaps, momentalni kaos. Da se to ne dogodi, vlada je
poduzela nešto u najboljoj namjeri, pokušavajući spasiti nacionalnu konfiguraciju zapravo hrvatskog gospodarstva. Jer neki vicevi ne tako smiješni su govorili da je pozicija Hrvatske u državi Agrokor dosta komplicirana. Hoću reći, Agrokor je bio ponekad jači od države, tako je nastao taj slogan o situaciji u Hrvatskoj u državi Agrokor. Meni se čini da je dakle, taj početni potez vlade bio dobar, bio odličan. Sve iza toga je prožeto problematičnim relacijama. Ne znamo ko je pisao zakon. Ne znamo kako su, je li se Ramljak uistinu sastajao. Ako se dokaže da se sastaje s tim fondovima koji će sad vjerojatno preuzeti najveći dio Agrokora, onda je jasno da se radilo o nekom dogovoru. Nije jasno zašto stručnjaci nisu konzultirani. Ona jedna profesorica s pravnog fakulteta, ne mogu se sad sjetiti prezime, Grozničevo apelira već mjesecima da se nju kao stručnjaka za stečajno pravo 30 godina to radi. Netko barem nešto pita, jer niko toliko ne zna o tome kao ona. Ništa. Tipičan balkanski odnos prema nekom poslu. Tako da mislim da je tu napravljen čitav niz grešaka. I znate, dok je na snazi lex Agrokor, još se ne vide razmjeri katastrofe, ali one sekunde kad taj zakon prestane vrijediti i kad se svi budu mogli normalno naplatiti, ako ne dođe do konačne nagodbe, nastupit će kaos. Mi ćemo sad vidjeti, razmjeri štete su strašni. Već sad nekoliko firmi izlazi van koje, recimo, neobjašnjivo je kako će se Tisak izvaditi sa 40, čini mi se, 5 miliona kuna minusa. Sokol Marić je sljedeća tvrtka koja je o tome govorila. Čitav niz firmi će, kad jedan put prestane vrijediti lex Agrokor, morat se nositi sa ovim o čemu Ramljak govori, otpisivanjem 80% duga. Meni to isto djeluje kao neki naš neokomunistički eufemizam. Otpis, mislim, Agrokor je u stečaju. Dakle, da živimo u Italiji, Francuskoj, Njemačkoj, razgovarali bi drugim jezikom, a ne ovim meta jezikom. Dakle, nemamo šta otpisati, 80% firma je u stečaju, vi ste izgubili svoje novce. To je prava istina. Ali kod nas se to zove otpis dugova. Interesantno kako mi ovoga stvari ne zovemo pravim imenom. Agrokor ne može vraćati svoje dugove, svaka definicija nemogućnosti vraćanja dugova zove se stečaj. Tu nema mogućnosti mudrovanja. Ne? Dakle, ja vam ne mogu vratiti novce, a vi meni kažete otpišete dugove. Mislim, smiješna igra riječi. Sadržaj je puno gori, puno jezovitiji i vidjet ćemo kako će na kraju ispast. Ono o čemu bi država morala do kraja voditi računa, i to je ono čemu se ja iskreno nadam, a to je da povede računa o izvorima vode. Dakle, izvori vode nisu vlasništvo Ivice Todorića, radi se naravno o koncesiji koju sad treba vidjeti. Trebalo bi vidjeti, po mojim informacijama, ta koncesija je bila više nego li simbolična. Ako je ona imala smisla 93. 4. i 5. za vrijeme rata i za vrijeme pomoći hrvatskom gospodarstvu u širem smislu, ako to sad prodate Švicarcu, Amerikancu, Njemcu ili bilo kome, nema nikakvog razloga da ta koncesija ima taj simbolički karakter. Dakle, to otvara stotinu tema. Čuvanje hrvatske zemlje, čuvanje izvora pitke vode ostaje po meni glavni zadatak države u ovoj priči o lex Agrokor, u kojoj ćemo još vjerojatno vidjeti još čuda i čuda i vidjeti afera i afera, jer se zapravo 20 godina nikad niko nije studiozno bavio Agrokorom. Preko toga se šutilo i prelazilo šutke, a to je ono što se u životu uvijek događa. Kad gurate u stranu problem, onda vam on bukne, naraste i može vam izgoriti cijela kuća od toga. U ovom ekonomskom i financijskom smislu problemi naravno dolaze na vidjelo, jer drugačije očito ne može da kako da tog novca koji je godinama prolazio mimo ne može se sada u tako kratkom roku doći do takvih iznosa. Međutim, što s ovim političkim prepucavanjima koja usporedno sa ovom situacijom, dakle ekonomskom, vrlo ozbiljnom, kreću? Dakle, imamo Nikolu Grmoju koji optužuje Vladimira Šeksa, koji se opet brani. Tu je pitanje utjecaja opet na DORH, pa onda nekadašnjeg šefa, dakle Olujića. Znači, na koji način sada izaći iz svega toga? Postoje li tu? Treba li slušati sve sad ove optužbe, prijepore, svađe? Pa, ja sam novinar i ja sam znatiželjan. Moj odgovor je uvijek da. Uvijek ćemo doći do nekog, približit ćemo se istini. Iako je pitanje, nećemo puno istinu saznati.
ikada. Ono na čemu inzistira MOST pokazuje se razvidnim. Dakle, oni kažu i vi iz HDZ-a i vi iz SDP-a ste podjednako krivi. I ta definicija je točna. Sad, agresivnost Grmojna je jedna ovoga tema i priča, a načelna teza koju MOST postavlja, meni se čini da je točna. I HDZ i SDP su tolerirali Todoriću rast tog koncerna, ne obazirajući se niti na male dobavljače, toliko niti na razvoj hrvatske poljoprivrede. Svi trendovi, paralelni rast poljoprivredne snage Agrokora otvarao je sve negativne trendove u hrvatskoj poljoprivredi koja je sad zapravo spala na grane na kakve je spala. Stotinu je razloga zašto je tome tako. Uglavnom, meni se čini da je ta teza da su jedni i drugi pogodovali, šutili, žmirili, više manje točna. I pokazat će se i vidjet će se da to otprilike odgovara istini. Sad, naravno, mi moramo proći tu cijelu katarzu i sad to mora pratiti desetak afera da dođemo do brojki, da vidimo s kojim ljudima se na koji način komuniciralo i kako su se krediti davali, kako su se... Mislim, nevjerojatno je da Hrvatska narodna banka, da tako kažem, se pravi blesava bez obzira na sva poslovanja Agrokorova i bez obzira na čitav niz, na tisuće mjenica koje su ugrožavale zapravo platni sustav. Nitko živ ništa na to nije rekao. Zakazali su vitalne institucije, po meni HANFA, Hrvatska narodna banka i Centralno vijeće za nadzor financijskog poslovanja u zemlji. Svi su oni, kao što je neko rekao od njih, svi su sve znali, mislim da je to baš guverner rekao, i svi su se pravili da ništa ne vidi. Sad je došlo vrijeme da se pokaže puna i prava istina u svemu tome. MOST koji ima status kakav ima povrijeđenog bivšeg partnera HDZ-ovi je naravno tu najgrlatiji jer je to prilika da oni afirmiraju svoja politička stajališta i zapravo pokažu da je njihova početna teza bila ispravna, da su zapravo HDZ i SDP više manje jedno te isto. Imamo tu i svjedočenje bivšeg predsjednika Stipe Mesića o ovom saborskom povjerenstvu u kojem govori da ništa bez vrha HDZ-a, dakle on to vraća na onaj sami početak, da ništa bez vrha HDZ-a, odnosno predsjednika, pokojnog predsjednika Tuđmana, ništa od ovoga se nije moglo dogoditi, odnosno ne bi naraslo tako veliko. Stipe Mesić koristi svaki trenutak do posljednjeg daha da napadne Franju Tuđmana i u tom kontekstu treba gledati na to njegovo svjedočenje u kojem zapravo, kao što smo čuli, nismo ništa čuli osim tog napada. Točno je, do 90. godina ključni ljudi Hrvatske države su hrvatski predsjednik, savjetnik za unutarnju politiku, moćni Ivić Pašalić i prvi čovjek hrvatskih financija, Borislav Škegroj. To je javna tajna, dakle, da su to uz adekvatne premijere koji su bili Gregurić, Mateša i Nikica Valentić. To su dakle ljudi o kojima treba razgovarati i s kojima treba razgovarati kad se razgovara o tome kako je nastalo carstvo Agrokora. Nisam siguran da je Tuđman baš o svakom detalju vodio računa, niti da je svaku stvar on namenovao. To mi ne djeluje pretjerano realno, ali da se načelno njega pitalo i da je načelno mu bilo jasno o čemu se radi. Naravno, predsjednik države sa ovlastima koje su bile francuske, dakle velike, da kako da je po zapovjednoj odgovornosti kriv za sve što se u državi događa. Kao što je zaslužen za stvaranje Hrvatske države, tako je jednaka zapovjedna odgovornost za ovo. Hoću reći, ja ne mislim da je Tuđman ni tadašnji HDZ tolerirao kriminal Ivice Todorića. To je tendenciozni zaključak koji se sugerira iz ovih Mesićevih izjava. Ali unutra bi trebalo pogledati naprosto svu tu papirologiju i vidjeti kako je do tog carstva došlo i zbog čega, kojim kanalima. Mislim da se to igralo na niže razini od razine Prekrižija i Pantovčaka. Jedan od odvjetnih optuženih je komentirao cijelu ovu priču na način da će ovo sve skupa, dakle cijela priča o Agrokoru što se tiče sudskih svih mogućih i izvještaja i svega onoga što ih očekuje trajati gotovo 20 godina. Mislite li vi da će se možda požuriti u ovom slučaju? Pa to kad čujete, ako ste malo mlađi, onda nazovete autobusni kolodvor i pitate kad imali neki autobus za Minhen. Jer mislim, živjeti u zemlji koja ne može konstatirati, koja sad najavljuje da će za 20 godina
utvrditi istinu, mislim, to je neozbiljna zemlja u prvom redu. To nije pravosuđe, to je onda neko dogovorno pravosuđe. Ne znam uopće kako to nazvati. To je zastrašujuće. Ja znam da je to obiman predmet. Čitam po medijima da im trebaju dvorane poput arene da bi se ispitali svi. Ali ako će stvarno trebati 20 godina za to, onda zatvorimo Ministarstvo pravosuđa, urede i ne znam uopće kako ćemo onda. To je takva degradacija pravnog sustava i ta rečenica koja je vjerojatno točna izaziva strah zapravo. Kako je moguće da vam treba 20 godina za onda po čemu je to pravosuđe i po čemu je to pravni sustav? Zastrašujuće, ali tako će vjerojatno biti. Pogledajte sporove Sanaderu koji traju, čini mi se, 2009. i 2010. kad je on prestao biti premijer. Dakle, tu je već 7-8 godina, još stvar nije gotova. Pogledajte Nadana Vidoševića. Pogledajte čitav niz sudskih procesa koji traju 10 godina i to je, nažalost, postalo normalno. Onda zapravo možemo zaključiti da sve ove optužbe koje sada frcaju na sve strane će s vremenom jednostavno u medijima tražiti nešto jače, neko skretanje na neku drugu temu kako bi se polemika oko toga u javnosti jednostavno stišala. Ovo je borba kome će pripasti nekadašnja kraljevska pozicija Ivice Todorića i Agrokora. I dakle, sve te silne emocije koje izlaze van u ovim aferama u svojoj pozadini imaju, to je kao partija šaha, u kojoj pozadini imaju postavljene figura za početak pijuna, a kasnije ćemo vidjeti i nekih drugih figura na tu šahovsku ploču da se vidi, jer to je ogroman kolač koji sad ide u nečije ruke. Ja mislim da američki fond se neće baviti Beljem, niti će se baviti poljoprivrednim kombinatom Vinkovci ili svim drugim stvarima koje planira kupiti, nego da će se to u neko dogledno vrijeme nekome preprodati. Ja pretpostavljam da će se ponovo regionalni veliki koncerni igrači uključiti u cijelu tu priču, jer oni imaju interesa, oni koji tu žive, imaju interesa baviti se s tim. Američki fond će to kupiti jeftino, prodati skupo, na toj razlici zaraditi, krenuti, ne znam, u Indiju, Afriku, Aziju, ponoviti priču, naći neki drugi Agrokor, ponovo zavrtiti novce i ide dalje. Evo, ostavit ćemo se malo Agrokora i prijeći ćemo na malo nižu razinu, a to je Gradska skupština u Zagrebu. Ono što je izazvalo brojne polemike, a to je kako to da su se u Gradskoj skupštini ujedinili HDZ i pristalice, da tako kažemo, gospođe Rade Borić, pa su zajednički izglasali određeni program. Riječ je dakle o program koji ne govori kako misle ostali da bi trebalo o spolnoj, već o rodnoj ravnopravnosti. A onda shodno tome pitaju se brojni komentatori i naši kolege novinari što se može iščitati iz toga u smislu politike HDZ-a koju vodi na cijeloj državnoj razini. Je li to na neki način pristanak uz potpisivanje, odnosno ratifikaciju Istanbulske konvencije? Ja mislim da je ta tema jedna od najvažnijih tema ne samo hrvatskog društva, budućnosti hrvatskog društva u kontekstu onoga kud svijet ide, a to mi ne djeluje jako optimistično, da budem iskren. S jedne strane i s druge strane jedna od najvažnijih pitanja zato jer ništa pretpostavljeno ne može izazvati takve sukobe u društvu, pa ako hoćete i u vladajućoj stranci, kao što je glasanje ili ne glasanje za znamenitu Istanbulsku deklaraciju koja je, kako to Hasanbegović zgodno kaže, imala generalnu probu glasanja u Zagrebačkoj skupštini. Dakle, obzirom na političko stajalište hrvatske vlade i premijera, kojem je Brisel apsolutni autoritet iznad svih autoriteta, kad Brisel kaže izglasajte Istanbulsku deklaraciju, oni će izglasati. Ja nisam vjerovao u to, upravo zato jer znam da postoje veliki otpori i u HDZ-u, o crkvi da ne govorim, i uopće u onom društvenom mainstreamu gdje pripada HDZ ili bi trebao pripadati. Međutim, ako pritisak iz EU bude dovoljno jak i bude dovoljno ozbiljan, ja mislim da će HDZ glasati za Istanbulsku deklaraciju, jer je zagrebački primjer pokazao da je to generalna proba, da se ispipa teren, da se vidi koliko će prosvjeda to izazvati ili neće. Neće izazvati kad mediji to trpaju pod tepih. Dakle, osim par
analitičkih tekstova koje su pratili zapravo glasovanje u Skupštini, ništa se iz toga nije dogodilo. A sve dalje analize su mediji zatvorili, kao da tog nema. Ne? I pokušava se zapravo pripremiti teren da se to izglasa. Ne zato jer se zato u to vjeruje. Meni se čini da je sam Plenković svojedobno još u Briselu bio protiv te deklaracije, nego zato što je pritisak izvana na Hrvatsku ogroman. I sad je to zakon spojenih posuda. Europska unija, koja vam je silno važna u stotinu pitanja, između ostalog i oko Piranskog zaljeva, pritiše vas u nekoj petoj stvari. I to je sad vezana trgovina. Ne? Ako nemate konzistentnu politiku i ako ne znate što hoćete i ako niste čvrsti, onda izgledate kao loptica u fliperu. Jedni vam kažu jedno, napravite jedno, pa napravite drugo, jer nemate neke konzistentnosti i neke snage i neke jakosti koje neke druge zemlje imaju ili neki lideri imaju. Ne? Neću sad govoriti o mađarskom premijeru, ali otprilike je to tako. Bez obzira koga volio, koga ne volio, mislim da je to način na koji je Tuđman vladao i način na koji se Tuđman borio za Hrvatsku, to je put. Ne? Dakle, bez obzira šta njemu Madeleine Albright kaže, ako to nije interes u Hrvatske, on veli ne. Naravno da to košta, ali to donosi i zato ste tu da do zadnjeg daha se borite za Hrvatsku, a ne da igrate u nekim krugovima vi kao vi. To je irelevantno ako se politika poima kao neka moralna dimenzija u kojoj vi zapravo predstavljate cijelu državu. Javnost je reagirala što se tiče ratifikacije Istanbulske konvencije, pa čak i u onoj javnoj raspravi koja je bila namještena vrlo nezgodno u terminima baš onako, da tako kažemo, najveće turističke špice, odnosno godišnjih odmora. Pardon. I uglavnom negativno s obzirom na to. Dakle, isticali su da ne žele potpisivanje, odnosno ratifikaciju Istanbulske konvencije upravo zbog tih rodnih ravnopravnosti, odnosno neravnopravnosti što se tiče i odgoja djece i prava roditelja i na kraju krajeva do te mjere koliko sami taj po njima preodgoj ulazi u odgojne ustanove, u škole, u vrtiće i tako dalje. Mislite, dakle, i udruge Vigilare najviše su se tu isticale kao i U ime obitelji. I sada imamo potpisivanje one ankete koju navodno potpisuju svi oni katolici kojima je dosta ovakvog napadnog načina na koji se kao brane njihova prava. Dakle, pobuna normalnih katolika, da citiram točno onako kako piše, protiv udruge Vigilare U ime obitelji te biskupa Vlade Košića. Kako biste vi prokomentirali tu anketu Meni to politički djeluje. Nažalost, mi se još nismo iz tih kućina komunizma ispetljali, izašli van, niti te mreže raspetljali, niti posložili. I zapravo tako da se i metodološki više manje vuku slični potezi. Meni ova priča o normalnim katolicima, takozvanim, strašno liči na ono o čemu Nino Raspudić dosta nadahnuto piše kada objašnjava pojam one udruge Dobri pastir u Bosni i Hercegovini. 50. godina, kada je, dakle, nakon likvidacije 660 svećenika, partija je pokušala i ostatak staviti pod kontrolu formirajući udrugu koja se zvala Dobri pastir, pa ako ste podržavali Tita, Jugoslaviju i cijeli taj okvir, imali ste pravo i na mirovinu. Na tom nekom tragu, 60-70 godina kasnije, mislim da je nekom palo na pamet dijeliti, odnosno i to po tako smiješnim relacijama, ono što je najsmiješnije su ljudi koji predstavljaju te normalne katolike. Dakle, sve u svemu smiješno i diletantski i to neće da kako polučiti nikakvog uspjeha, ali metodologija mislim da je prepisana iz starih Titovih vremena. Smiješno je opće ko vodi tu udrugu, još je smiješnije ko se predstavlja pod normalnim katolikom, a najsmiješnije je obrazloženje što to znači normalni katolik. To vidite da je pisano otprilike iz dokumenata bivše centralnog komiteta i po parametrima koji odgovaraju onom što se danas zove radikalna ljevica. Sad oni, dakle, određuju nama ko je dobar katolik, a ko nije dobar. Ko je dobar vjernik, ko nije dobar. Smiješno, ne?
Na koji način će se, ukoliko doista dođe do ratificiranja Istanbulske konvencije, hoće li se to odraziti na HDZ, na njihovu politiku, na podršku, ili će ona još uvijek biti ovako prema ovim rejtinzima koje smo pa HDZ je fenomen. Mislim, ja sam, da tako kažem, štirovski očekivao da će nakon koalicije HDZ-a i HNS-a se dogoditi čudo. Da će postojati ljudi koji će reći, za Boga, ne. To je potpuna negacija svega što radimo 25 godina. Nemamo dodenih osnovnih ideoloških točaka. Posvađat ćemo se oko Istanbulske deklaracije, posvađat ćemo se oko ovoga. Dakle, kako je moguće s njima uopće vlada? Ništa se od toga nije dogodilo. Na moje i čuđenje Ive Davora Stiera, govorim o njemu jer je on otišao evidentno kao prosvjed zbog te koalicije. Tako da je jako teško prognozirati koja je točka kad HDZ-ovci se dižu sa stola i kažu sad je dosta. Ja mislim da je to Istanbulska ta deklaracija, zato što je ona zadire u samo srce problema, svjetonazora, demokršćanstva, ma neću uopće reći konzervativizma, svega onoga što bi po ovoga logici stvari HDZ trebao biti. I to je dokument koji izravno bi trebao zadirati u savjest HDZ-ovih birača. Nema dalje iza toga. Dakle, kad to izglasate, onda možete šta god hoćete. Nakon koalicije s HNS-om i koalicije s SDSS-om i potpisivanje Istanbulske, dakle, onda više nema... U čemu je razlika između SDP-a i HDZ-a? Ja je ne vidim. Samo što se ovi zove HDZ, a ovi se zove SDP. Dakle, ako padne osnovna ideološka barijera različitog poimanja, svjetonazora, onda je to, kako bih rekao, potpuna negacija višestranačkog sustava. To je onda put u veliku koaliciju, usput govoreći. A u velikoj koaliciji se svi pretvaramo u socijalistički savez. Nema više onda oporbe, ozbiljne oporbe, relevantne, respektabilne, brojne, kako god hoćete, ne? Te sve usporedbe sa Njemačkom su tu potpuno neprispodobive. Njemačka iz sasvim drugih razloga je napravila veliku koaliciju, zadržavajući čvrsto ideološke razlike demokršćanstva i socijaldemokracije. Ovdje se to stapa s vremenom. To ide do te razine da HDZ bira inače simpatičnog i vrlo korektnog Matu Arlovića, ali koji je za Boga SDP-ovac za suce Ustavnog suda. Upravo zato jer mediji to toleriraju, puštaju i ne osvrću se na to, te sve stvari prolaze potpuno normalno, a sve su samo nenormalne po meni. Dakle, ja mislim da će ta glasanje o tome biti ključna točka koja će se odraziti na hrvatsku političku scenu, ako ne sad na izborima svakako, jer to je zadnja crta obrane. U tom smislu, dakle, mislite da će unutar stranačko neslaganje izbiti na površinu, nego da će i glasači očito onda u tom smislu promijeniti način svoje percepcije, ja da, što može proći, a što, ja što bi se trebalo da, kazniti. Zato što su ove nevladine udruge koje ste spomenuli ipak osvijestile problem s jedne strane, s druge strane crkva, biskupi, Hrvatska biskupska konferencija otvoreno govori i govorit će o tome. Mi sad možemo špekulirati kakva je snaga, politička snaga crkve, ali u ovoj zemlji i dalje živi 80% katolika i nije nevažno što vrh te crkve vjernicima poručuje. Tako da mi se čini da će tu doći do ozbiljnih sukoba ako do svega toga dođe. Plenković je majstor odlaganja. On kad osjeti da neki problem postoji, on se odgodi. On stiša vatru. Zato ova priča o za dom spremni traje 7-8 mjeseci. On čeka trenutak dok padne interes javnosti, dok padnu tenzije i onda se to rješenje prvo. Tako da mislim da će i ovdje se to odgađati i odgađati. On u izravne konflikte tog tipa ne ide. Što je diplomatski mudro i razumno. Problem je samo u tome da li u dubine duše misli da to treba izglasati, da li to misli staviti jedan put na dnevni red sa ambicijom da se to izglasa. Kada govorimo i o utjecaju crkve, evo nedavno smo
kao što ste ispomenuli, u posjetu nam je bio i tajnik Svete Stolice, kardinal Parolin. Mislite li da taj posjet na neki način nešto govori u ovim odnosima, u ovom političkom smislu? Pa ja, po mojim informacijama, taj posjet je vezan i uz analizu rada Hrvatske biskupske konferencije u širem smislu riječi. To su one informacije koje su do mene došle. I naravno ovoga razgovor koji se tiče deklaracije koja je na dnevnom redu na stolu zapravo u Hrvatskoj. I meni se čini da je Vatikan u tom kontekstu došao osnažiti biskupe da nastave sa ovom borbom koja neće biti laka. Bez obzira na peticije. Da, bez obzira na peticije. Koja neće biti laka u prvom redu zbog medija koji ovoga ne otkrivaju pravu pozadinu toga. Dakle, ja mislim da je tu uloga medija izuzetno važna, kao u ostalom u cijelom političkom životu, ali u ovim prijepornim točkama kad ljudi zapravo i ne znaju o čemu se radi, mediji su tu da rastumače zapravo o čemu se radi. Umjesto toga, oni rađe odabiru stranu, a to je uvijek strana nominalno jačeg. Nominalno jače je uvijek izvršna vlast od ovoga moralnih poruka i moralne snage. To je uvijek privremeno, dakako. Prije ili kasnije se pokaže da je moralna snaga ona koja odlučuje, ona koja na kraju pobjeđuje, koja ima strpljivosti čekati. Evo, nakon ovih svih tema za kraj smo ostavili jednu zanimljivost, a to je ono čime se nakon vaše knjige, a za koju ste rekli da su ju mnogi prokomentirali kao dobro štivo da se pretoči u jednu predstavu, sad konačno evo radite i na jednoj predstavi. Pa evo, možemo neke detalje saznati. Da, dosta daleko su odmakle te pripreme i ozbiljno se radi na predstavi koja će se zvati Ko je ubio Zvonka Bušića. Se predstava radi po mom tekstu iz knjige Hrvatska u raljama djece komunizma, prilagođena je da kako kazališnoj formi i izvedbi. Odgovor na to pitanje, uvijek me svi pitaju i tko, a odgovor na to pitanje moje svi mi, koje smo napravili državu ovakvu kakva je, ne, nažalost. U predstavi će glumiti Robert Kurbaša i Ana Vilenica. Ana Vilenica, Đuli Bušića, Kurbaša, novinara i Zvonka Bušića. I kako je sad predviđeno, premijera bi trebala biti u veljači u Zagrebu, a do onda traju pripreme i probe. Dosta je to zahtjevno, zato jer postoji čitan iz tehničkih pomagala, jedno ogromno platno u kojoj će se moći gledati dio arhive koji se skladno uklapa u tu predstavu. Tako da ima puno posla, ima dosta posla, ali ja mislim da će to biti svakako dobra predstava, velika predstava i važna. Prva na tu temu i potresna, obzirom da će progovarati o nizu stvari o kojima se relativno malo zna, o nizu detalja i te otmice zrakoplova i njegovog života, 32 godine proveo u zatvoru. I uistinu mislim da će to biti jedna, ja sam naravno u sukobu interesa, ali mislim da će to biti jedna dobra i velika predstava. Evo, sretno s predstavom, pa do veljače. Lijepi pozdrav i vama. I dragi gledatelji, hvala vam najljepša na vašoj pozornosti. Hvala vam što ste gledali Prosudbe i ostanite dakako uz program Laudato televizije.